kako sam došao iz Nigerije, Niger, Libija, Libija u Hrvatskoj. Onda sam otišao u Kutina. Okay. I tu sam tražio azil. Nakon 6 mjeseci imao sam azil. Najveći problem koji tražitelj azil i azilanta koji imaju je jezik. Prvi jezik. Mogu kaže danas da vlada Hrvatska nisu radi kako treba za azilanti ili koji tražitelj azil uči jezik. Ja nakon kad sam ima azil, ja sam putuje u Njemačka, u Austrija i vidio sam kako azil i tu proces ide. Što je bitno za svaki ovaj zemlja je jezik. Nakon jezik, onda ljudi koji živi ljudi, lokalno ljudi, oni će razume zašto ovaj koji dođe ovdje drugi boja osoba, kako oni, zašto, kako oni živi. Vlada Hrvatska nemaju dovoljno razrađeno za imigrante, učenje jezik za azilantima i tražitelje azil. Ja sam svaki dan u Kutina tada na televiziji pišem sve što oni rekao na engleski, ja znam engleski, to je moj jezik, onda što oni u prevodu i tako sam naučio jezik. I Centar za mirovine studije iz Zagreb dolazi u svaki sredu da uči azilantima tamo jezika. Hrvatska zemlja je najlepša zemlja koju sam znam. I ljudi su najlepši, krasni ljudi. Ja sam ovdje živi kao normalno, sada radim na moru i sve mi je ok sada. Ljudi su krasno i dobro su ljudi. Naravno da želim ostati ovdje, ali kako je situacija sa imigrantima oko integracija jako još loše. Ja sam aktivist, izašao sam malo, vidio sam kako je bio u Njemačka, u Austriji. Znam da ovdje nije toliko bogatije ili nešto, ali ima Europsku uniju. Oni može pomoći oko ova integracija za nas. Zemlja nije bogata, mi to znamo, ali prvi, ako sad ja imigranti, kao azilanti, dobiju azil sve, mislim, možda sada ima oko 400 ljudi koji su imali azil. Možda mi 5 radi ili 4 ili u sezoni. Ljudi nisu slobodni, nisu integrirani, ljudi nisu uključeni u društvo. Oni angažiraju ljudi, građani, student, da oni radi za ljudi koji dolaze, da nima pomoć. Svakako, možda preko natječaja, preko novaca, preko edukacija. Ali ovdje samo ljudi sam sebi volontira i to nije dovoljno. Ja molim vlada da radi dobro u ovaj integracija stvari, da mi koji smo došli u druge zemlje, da osjećamo kao doma. Ja mislim da mi trebamo African community place. Da imamo negdje da ljudi koji su iz Afrika, iz Azije, i da možemo biti svakodnevno, svaki dan biti zajedno i Hrvati će dođi da nama naša kultura će biti otvoreno svaki dan. Osnova sam udrugu sa mojim prijateljima i udrugu se zove Društvo Afrikanat u Hrvatskoj. Društvo Afrikanat u Hrvatskoj je udruga koja se bavi za kultura od osnova škola, onda u srednja škola i faks. Za 2 godine sada mi uvijek idemo u školama, bubljeve i priču o Afrika. I djete, ljudi su to sviđa. Onda trebamo baš pomoć da imamo mjesto naš koje mi možemo zove kao community, African community. Nismo dobili prozor,
baš mi smo bili u grad Zagreb, pa oni su rekli da mi moramo biti sa u kuća ljudska prava. U kuća ljudska prava ima dovoljno udruga u taj mjesto, nema toliko mjesto. Nadam se da ćemo vidjeti dobro ljudi koji će daje nama prostor da možemo baviti sa aktivnosti iz Azije, iz Afrika, da ljudi može dođi i probaju okus doma hrana koju mi iz Afrika kuha ili bubljeve, učenje jezik za mali djete i upoznavanje kultura. To mi baš žele. Onda ljudi ko se dolazi iz Afrika, ko će dođi još, kad oni dođi, kad vidi nešto ovako, oni će osjećati doma. Mogu da kažem, ovdje imamo diskriminacija, okay. Dosta. Gdje, u Hrvatskoj? U Hrvatskoj. Diskriminaciju? Diskriminacija. Okay. Diskriminacija u basis od gender, od rase, od nacionalne pripadnosti, etničke, religija ima. Ja u kutina sam preživio neke stvari. U kafiću ne želi mi prodak čaj da pijem, jer ja sam cint. U kafiću, u kutinu. Tri puta tako. A nije, onda nije tako svi. U Zagrebu tramvaj su neke ekipa želi nama udari jer mi smo centri. Ništa nismo radili. Oko tolerancija trebamo edukacija. Zato moj udruga, zato ja osnova udruga, da možemo pokaži naša kultura, naša vrednosti, naša bogatstvo iz Afrika, da ljudi vidi da mi isto vidi da ti kaže, nije kao svi koji dolazi ovdje zbog ekonomskih problema. Ne. Svaki dan mi vidimo što je dogodilo u svijetu. Zato moja udruga sada idemo u osnovna škola, radi predavanje, priču od Afrika, priču od škola i sve. I baš želim to raditi, to mi super. Vidim kako dijete voli to, voli taj proces. Imam prijatelj, moj kolega, koji su imali dijete. Mješanje mulat, mulatkinja. Mi iz Afrika mi imamo dijete, 5-6, tako mi imamo dijete, nije kao ovdje 1 i 2. Ne. Onda moj prijatelj koji su imali mešanje brak, ima 3-4 dijete. Onda mislim u 5 godina do sad bit će mulatkinja dijete u školarima. Onda kako će biti reakcija od drugih dijete kad vidi ovaj boja nije isto. I vlada, ako oni vjeru u diversity, u migracija, da imamo mi svoje mjesto kao minority, da možemo pokaži naša vrednost i naša bogata kultura u ovoj zemlji Hrvatskoj.